Mogućnost masovnijeg zapošljavanja umirovljenika na pola radnog vremena koja se poslodavcima otvara od početka 2019. trebala bi donijeti pozitivne pomake na hrvatskom tržištu rada, ističu tako iz Hrvatske gospodarske komore. Podsjetimo, od 1. siječnja 2019. proširila se mogućnost zapošljavanja umirovljenika na pola radnog vremena uz nastavak primanja pune mirovine. Umirovljenici koji tako skupe najmanje 2 godine novog staža mogu tražiti i novi izračun mirovine. Do sada je rad na pola radnog vremena bio dozvoljen samo osobama koje su otišle u starosnu mirovinu, odnosno muškarcima starijim od 65 i ženama starijim od 62 godine. No, od početka 2019. na pola radnog vremena mogu se zaposliti i osobe koje su otišle u prijevremenu mirovinu. Folklorni ansambl Ninja organizira promociju obrada izvornih dalmatinskih klapskih pjesama Prosula se škatulica. Promocija će se održati ovaj četvrtak u Ninjovoj lađi u Lazaretima s početkom u 18 sati. Sutra od 20 sati budite uz naš program i emisiju Točka gledišta. O novoj mirovinskoj reformi govore Olga Murati i Terezina Orlić. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.